Tako da je naša želja danas predstaviti jedan prijedlog za gradsku upravu koji ćemo uskoro službeno uputiti u proceduru. Dakle, kao što znate, vrijeme jeftinog benzina, jeftinih fosilnih goriva je prošlo. Ljudi se sve manje voze sa automobilima zbog velike cijene. Najavljena su poskupljenja benzina i za sljedeći tjedan i nama je cilj da se što više ljudi vozi javnim gradskim prijevozom. Da bi uspjeli to napraviti, predlažemo da radnički pokaz, odnosno pokaz za zaposlene u gradu Zagrebu iznosi 100 kuna mjesečno, a pokaz za umirovljenike, đake i studente 50 kuna mjesečno, dakle upola manje nego sad. Ta mjera je posebno važna danas, na Svjetski dan zaštite okoliša, jer to će s jedne strane smanjiti i u gradu emisiju stakleničkih plinova. Ta mjera je, dakle, ekološka mjera, ta mjera je s druge strane i antiinflacijska mjera, zato jer će omogućiti i radnicima, dakle zaposlenima, ali i poslodavcima 260 kuna više u njihovim džepovima, kako bi nadoknadili ovaj veliki trošak od inflacije i poskupljenja cijena u ovoj godini. Ta mjera je i prometna mjera, zato jer će omogućiti jednostavno brži promet u gradu Zagrebu, ukoliko će manje automobila biti na cestama. Mislim da o tome također moramo voditi računa. Primjera radi, jedan Beč, a volimo se svi pozivati na njega, godišnje smanjuje broj registriranih vozila za 50 tisuća. Dakle, u gradu Zagrebu se broj registriranih vozila ne smanjuje. Nama je cilj brži, efikasni javni prijevoz, a jednostavno bez toga nije moguće omogućiti ljudima normalnu kvalitetu života, tako da je ta mjera i prometna mjera. Ostaje odgovor na pitanje otkuda namaknuti novce za tu mjeru. Vi sami znate da je grad Zagreb, grad koji ima proračun zajedno sa Zagrebačkim holdingom negdje oko 15 milijardi, dakle to je predviđeno za ovu godinu. Dakle, od toga je ZET kao proračunski korisnik obilato koristi gradske subvencije, dakle ZET dobiva najveći dio svojih novaca i subvencija, direktnih subvencija grada Zagreba i nažalost u prihodu i od karata tek nešto manje od 200 miliona kuna, mislim da je to čak danas i manje. Ova mjera ne samo da će potaknuti više kupovanje karata, nego će potaknuti da se puno više karata kupuje, tako da ona s proračunske strane u ZET-u neće napraviti rupu. Mi računamo da bi eventualno trošak ove mjere mogao biti nekoliko desetaka miliona kuna, što je za ZET koji i danas dobiva preko 700 miliona kuna od grada Zagreba itekako prihvatljiv manjak koji se može nadoknaditi. Dakle, imajući u vidu da grad Zagreb ima na raspolaganju 15 tisuća miliona kuna. Dakle, s jedne strane nekoliko desetaka u odnosu na 15 tisuća miliona kuna. Zato je naš cilj upravo danas predstaviti tu mjeru i mi ćemo, redovno se vodeći sa politikom naših savjeta, u sljedećim narednim tjednima, mjesecima pa i godinama predstavljati rješenja za bolji život Zagrebčanka i Zagrebčana. Evo, hvala vam lijepa na dolasku,